Znači, dakle, danas je priprema u stvari za veliko masovno cijepljenje sutra. Kako su ljudi mogli danas ovdje doći? Kako su se trebali najaviti? Znači, danas su došli 300 naših sugrađana s područja grada Zagreba koji su se prijavili na platformu Cijepice. Mi smo njih tijekom vikenda obavijestili o samom terminu i samom cijepivu i oni su trebali potvrditi svoj dolazak danas na Velesajam. Planirano je procijepiti 300 naših sugrađana iz faze 2. To su osobe koje su starije od 65 godina i kroničari. Sutra planiramo na Svjetski dan zdravlja cijepiti 1500 naših sugrađana koji se isto tako prijavili na platformi Cijepise i oni su dobili obavijest putem e-maila ili putem SMS-a. Naravno, morali su potvrditi svoj dolazak kako bi mi znali da se oni prihvaćaju cjepivo s kojim će biti cijepljeni. Ako nisu potvrdili svoj dolazak, smatra se da oni nisu suglasni s time i u biti idu zadnji na listu samih osoba koje pozivamo na cijepljenje. Kakva će procedura biti sutra kada će ovdje biti 1500 ljudi? Znači, procedura je ista kao i danas. Bitno je da osoba dođe u termin kada je dobila za samo cijepljenje, da ne dolazi ranije, da se ne stvaraju gužve. Osoba na početku odlazi kod našeg COVID redara koji gleda da li osoba ima termin za samo cijepljenje. Nakon toga dolazi naš prijemni šalter gdje se ponovo utvrđuje identitet te osobe i znači i sami termin da li on došao na vrijeme. Nakon toga odlazi kod našeg liječnika na trijažni šalter gdje u biti liječnik s njime obavi intervju, odnosno uzme anamnezu o njegovom zdravstvenom stanju. Nakon toga mu se ordinira samo cijepljenje, odlazi kod medicinske sestre na cijepljenje i treća faza je odlazi kod našeg administratora gdje dobiva potvrdu o samom cijepljenju i nakon toga odlazi na observaciju od 15 ili 30 minuta. Kojim se cjepivom cijepi i kakav je dosadašnji odaziv i jeste li vi odazivom zadovoljni? Znači, cijepi se sa AstraZeneca. Možemo reći da za sada imamo nešto manje broj ljudi koji smo poslali poziv, a nisu došli. Ali to možemo reći da je očekivano, em što je AstraZeneca, em zato što je danas u Zagrebu ovako vrijeme. Radi se o osobama koje su starije životne dobi, koje u biti možda nisu ni mogli doći s obzirom na današnji svijet. Thank you.